taj zadatak. I ljeta 1995. godine napustili svoje domove i zavičaje, nemali dio njih zauvijek. Vojnih operacija samo je jedan od indikatora kako ovo društvo sve manje nalazi moralne snage za održavanje javne svijesti o teškim stradanjima koje su doživjeli hrvatski sugrađani srpske nacionalnosti. Njome ukazujemo na nemjerljivu štetnost doktrine instrumentaliziranja žrtava i slabljenja rata i ratnih okolnosti koja slabi kulturu mira i kulturu dijaloga. Nacionalističke zloupotrebe ljudskih gubitaka i proslavljanja rata kao pripadnici jedne od najranjivijih skupina u našem društvu izjavom sjećanja ukazujemo na to da su ranjivost i stigmatizacija samo očitije i bolnije. Voljeti zemlju i starati se o državi nisu lake zadaće. Evidentnog rata kojim se prikriva ili opravdava niz društvenih nepravdi. Našu je današnju komemoraciju vjerskim obredom parastosom za civilne žrtve rata otvorio otac Nemanja Blagojević, kninski paroh, a nakon njega čuli smo 17. izjavu sjećanja Srpskog narodnog vijeća koju je pročitala koleginica Aneta Vladimirov. Ovo je citat iz izvješta Amnesty Internationala objavljenog 1998. godine. Mi danas živimo tu stvarnost na koju izvještaj je upozoravao. Iza Hrvatske je barem 29 godina propuštenih prilika koje su mogle ponuditi drugačiji, bolji put u budućnost. Moja odgovornost kao pripadnica naroda u čije se ime kontinuirano već gotovo 30 desetljeća ignorira, relativizira ili poriče stradanje i patnja onog etnički drugog, biti ovdje i sjećati se zajedno s vama. U ime mladih, ali još više u ime onih koji bi trebali stajati na onom mjestu i čije bi izgovorene riječi imale puno veći značaj. Hvala. Svake godine Srpsko narodno vijeće, čitanjem izjave sjećanja i održavanjem parastosa, sjeća se žrtava uvijek na drugom mjestu. U Dalmaciji, Lici, na Baniji ili na Kordunu. Kako bi ukazali na rasprostranjenost zločina i na stradanje u svim mjestima. Svaki put u ove dane osjećam se isto. Danas je teže jer moram i govoriti. Ne isključivo govoriti. Možda je primjereni izraz ponavljati jer sve ove godine mi ne odstupamo od naših osjećaja i kulture sjećanja za sve nevino stradale i od toga da ratni zločin ne zastarijeva. Put prošlosti ne treba zatvoriti u smislu da se ona izbriše ili zaboravi, već za Hrvatsku trebamo nastaviti graditi kao zemlju koja omogućava dostojanstven i ugodan život. Svi zločini trebaju se procesuirati, neovisno o nacionalnosti žrtve i počinitelja. To je važno zbog povjerenja građana u institucije, zbog ravnopravnosti svih naših građana i na kraju važno je zbog suočavanja s prošlošću i prevladavanju ratnih trauma. Tek kada se ovi procesi pravedno i nepristano privedu kraju, a u javnosti bude bilo moguće otvoreno razgovarati o zločinima uz uvažavanje svih žrtava i različitih tragičnih iskustava iz rata, ova tema će prestati biti resurs za političku mobilizaciju u dnevno-političke svrhe. Nažalost, danas to ova tema jeste više nego ikad. Kudikamo je najteža sudbina zadesila jedan nemali dio onih koji su ostali u svojim kućama, izrazivši povjerenje u hrvatsku vojsku i vlast. Na našu veliku žalost, tom su odlukom o odanosti kućnom pragu i povjerenju u čovjeka, tko god on bio, riskirali vlastite živote. Danas smo ovdje prije svega radi njih.
Došli smo u miru, lišeni prevelikih očekivanja. Borimo se za pravo na dostojanstvo u sjećanju i na pravo da danas, 29 godina nakon, zahvaljujući van institucionalnim naporima Centra za suočavanje s prošlošću, izgovorimo imena do sada poznatih žrtava zločina počinjenih nad ljudima ovog sela augusta 1995. Pera Kožina, Jeka Krička, Jovanka Mizrak, Stevan Mizrak, Dušan Trivan, Velica Lunić. Ništa manje važno jeste i to da su mještani ovog sela na našu molbu prisjetili se svojih sumještana koji su nastradali i ovome popisu dodali dva imena, Mom Đuje i Danijel Ševe, za koje nažalost drugih podataka nemamo. Tu pokazujemo od čega smo. Ako smo ljudi, onda smo u stanju sjećati se tih ljudi, a ljudi su bili svi, i Srbi i Hrvati. Govor prije 4 godine bio odgovornost prema izgradnji Hrvatske kao bolje i tolerantnijeg mjesta za život svih građana, ali i dužnost koju imam prema onoj djevojčici iz kolone. Kroz njega smatram da sam odbacila mogućnost da me na negativan način obilježi jedno od najtežih iskustava koja smo imali. Štoviše, nadam se da i suza svih djevojčica u koloni, ali iz riječi zastupnice sa govornicom, napravio se barem mali pomak prema razumijevanju svačije tragedije i priznavanju svih žrtava rata. Što da tamo držite? Iz sebe povuče komad gaze kao iz kakve duboke rane. Nekad su tako omatali dijete, prisjeti se, otkuhavali pelene. Vani je bio rat, unutra hladno siromaštvo. Neka nitko ne izlazi iz podruga. Evo vam onda od ove srebrne paštete i jedna puška da se nađe. Bože, pa stvarno kaže, zar ću morati pucati, ubiti pa tako živjeti? Tada padne noć, baci oružje u rijeku, posoli vodu s dvije šake metaka, zatvori oči i ponovno pogleda u svoje tajne srce. Što to tamo imate, što to tamo držite? Ponavljala je noć. A ja molim sve porodice žrtava, sve vas dragi strani. Thank you.